Dobar dan, Marko ovdje, dnevna šetnja po nasipu. Prošli tjedan sam prošao stručni ispit za agenta posredovanja u prometu nekretnina. Možda ćemo to skratiti na ispit za agenta za nekretnine. Meni je tako malo lakše, pa ću vam dati a, moje iskustvo, moj dojam. Pošto se time već puno, puno godina bavim, u Kanadi. U Kanadi imam dosta tih dozvola, dozvola za agenta za nekretnine. Tamo isto ako želiš imati svoju agenciju, treba uzesti dodatne tečajeve, ispite i to sam položio u Kanadi tako pa... Idemo početi sa iskustvom. Bio sam se prijavio kroz Hrvatsku gospodarsku komoru koja daje taj stručni ispit ovdje u Zagrebu. Bilo je dosta jednostavno, skoro je sve online, platio sam neki 150 eura za pisati ispit i kupio sam još neke dodatne module edukacije online od Hrvatske gospodarske komore za 250 eura i bio sam se upisao na prvi termin ispita, 31.8. ili 38. tako nešto, bio sam počeo studirati dok sam bio u Zadru negdje srednjem osmoga, studirao sam par tjedana, ima priručnik od 246 stranica i te neke module edukacije online. A ispit je, prvi dio je pismeni, ujutro se piše, barem je meni bilo u 10 ujutro, i onda oko 12 saznate jeste li prošli pismeni, treba 75% za proći pismeni, što je ovako ono dosta, dosta teško što se mene tiče, 75% saznate u podne i onda ako prođete pismeni, poslije podne u četiri u komori imate usmeni, a ispitivaju vas ko nekih pet profesora iz tih raznih a, tema. A prvi put kad sam pisao sam propo pismeni, trebalo je 75% za proši, ja sam dobio nekih 71%. A, posto. a sljedeći dan poslije propade sam poslao bio komori mail, jel ja mogu doći vidjeti ispita, vidim šta sam pogriješio. Očekivao sam da će reći ne, ali bili su ono stvarno ljubazni, dođi bilo kada do tri i po popodne. Ja sam otešao, vidio sva pitanja, nisam zajebao stvar, neka nisam imao pojma, neka sam bio krivo pročito. Je hrvatski je meni nije baš ono jednostavan, pogotovo kad se, što se tiče ispita od osnovne škole sam ja u Kanadi, a studirao sam u Kanadi, a u srednjoj školi gimnazije sam učio francuski, ano baš nekada konkretno nisam učio a hrvatski, tako ono kad dobiješ ispit i pola riječi ono prije ovoga a, studiranja za ovaj ispit nisam ni znao šta su ono nalogodavac. Nisam znao šta je nalogodavac, tu riječ jednostavno ne koristim. A Svaki dan i ti termina ima na stotine, ono, a, doživotni ugovor, simo tamo, posrednik, a, ono, baš je bilo dosta teško. Onda sam propao i onda sam većinom devetog mjeseca pokušavao učiti jedno sat do dva sata dnevno. Prije deset, 15 godina, kad sam bio mlađi, kad sam bio u dvadesetima, sam mogao učiti po pet sati šest dnevno bez problema, ali ne više. Sada 1-2 sata dnevno, upisao sam se opet drugi put, 39. opet pisati, a ovaj put sam prošao pismeni, ja mislim da sam dobio više od 90%, i pošto sam na prošao pismeni, sam bio na listi za doći popodne na usmeni, što se održavalo u 4 sata popodne, bio sam ono, jako a, nervozan, nije svaki dan da... Idem na usmene ispite pogotovo na hrvatskome. A bilo je pet profesora koji su ispitivali usmeno na recimo porez na nekretnine, gradnja, svaki imao ko neku svoju a, struku. I to mi nije baš bilo počelo dobro. Prva profesorica me pitala što je posjed. Ja bi ga ja sam pročitao taj priručnik od 246 stranica nošte i zapamtiti svaku riječ, svaki zakon. Nisam imao. Pojma. Ali sljedeća četiri pitanja što me pitala sam uspio odgovoriti pa sam prošao tu stanicu i onda je bilo malo lakše porez, ja mislim da sam odgovorio na svako pitanje od profesorice, baš je bila neka a, fina žena i sve skupa sam onda prošao i pismeni i usmeni, sada koji je moj dojam? To što organizira Hrvatska gospodarska komora je zapravo jako dobro organizirano. Što se mene tiče, treba veliki prosjek za proći. A što je dobro, sviđa mi se koncept da treba proći i pismeni i usmeni, da se ono stvarno ustanovi a, o čemu osoba, da se osoba barem mu nešto malo razumi. Sada, gdje je tu problem? Što se mene tiče, tu je problem to sve što se nauči, ti zakoni, ti neki principi. U Hrvatskoj to nema veze sa realnim životom. A imam ja neka iskustva u Hrvatskoj što se tiče kupovine nekretnina. I ono, pratim pažnju a, što se tiče nekretnina i dok sam ja čitao taj priručenik od 246 stranica, mislim, to čitaš, ali ono, znaš da nema, uopće nije spojena sa realnim svijetom. Recimo, pomorsko dobro, sad ja učim šta znači pomorsko dobro, to ne može biti u vlastištvu ljudi, ostalo, osim jedino ako je neka koncesija, recimo tamo, to pročitam ja ti par stranica na pomorskom dobru, ali onda idem ja u moje malo mjesto na Braću, gdje je moja familija Juras već deset generacija iz tog mjesta, i šetaš se kroz to mjesto, svaki ima privatnu plažu, ali ne to samo privatnu plažu, imaš ljude koji su prvi redom mora ispred kuće put, oni iskopaju tunel ispod toga puta, dignu zidove, zagrade, plažu. Neće ti meni govoriti o nekom pomorskom dobru, a takvih primjera ima na stotine kada pogledaš što se piše u zakonu, a što se događa u realnosti. A specifično što se tiče agenata za nekretnine, a šta imam o tome pričati, možete vidjeti sami oglase, sami kako se neki agenti ponašaju. Ovaj primjer što sam ja dao a u mome malome mjestu, kako se grade privatne plaže, to je jedna stvar, ali sada recimo se prodavaju te dvi vile, prvi red do mora, i agenti to reklamiraju ko kuće imaju plažu, privatni vez sa strujom, vodom. Ono pokušavaju baciti nekome strancu koji misli kada kupi tu vilu da to zapravo je privatni vez, ali nije. Čim stranac to kupi će doći neki domaći vezati svoju barku, po ljetu će se kupati ljudi, ali jebi ga ta moralnost u prodaji ovdje ne postoji. To je jedina stvar a, što je, se mene tiče dosta bolja u Kanadi. Više se o tome a, govori. Puno su veće kazne. Recimo u Kanadi ako prodaješ nekretninu za stariju osobu i, i ustanovi se da nisi prodao za tržišnu cijenu ili si prodao prijatelju ili nekome koga poznaš, automatski, automatski a, gubiš dozvolu. Ovdje bi trebalo imati a malo više te edukacije moralnosti. Ono, recimo, zovete žena, ima stan na trgu Bana Jelačića, nema familije, ona misli da to vrijedi 400.000 eura. Ti znaš da vrijedi 600.000 eura. Šta ćeš sad ti napraviti? si zvati prijatelja da odmah kupi za 450.000 i njoj reći kako si dobio 50.000 eura više, hoćeš li sam kupiti. Ono, testirati to malo, ili recimo zovete bogataš želi prodati vilu na hvalu, prvi red do mora i on želi da ti reklamiraš vez i plažu ko privatnu. A ti znaš da to nije moguće da je ta plaža privatna. I što ćeš sad ti napraviti? Pošto je vila 2 miliona eura, provizija 3%, 60.000 eura, hoćeš li ti sada na, malo taj oglas ušminkati, da izgleda, da se predstavi ko da, da kuća zapravo ima privatnu plažu, iako znaš da nema te stvari, bi se dosta mogle popraviti. Isto podaci o oglasima katastrofa. Ovo u Kanadi, mi imamo stvarno dobar sustav za podatke, kvadraturu, lokaciju, sustave u nekretnini. Ako ti pogriješiš na tim nekim stvarima, možeš dobiti debele, debele a, kazne. I tako bi ovdje trebalo biti ako lažeš o papirima ili ono, predstavljaš krive papire, krive mjere, neke krive podatke ko Agent za nekretnine ti bi trebao dobivati kazne ili gubiti dozvolu, a ne da dozvolimo da su svi oglasi po Njuškalu i ostalim sustavima. Bože, sačuvaj, a katastrofa. Pa eto, to vam je moje mišljenje. Ne znam sada šta ću unapred, ali drago mi je da sam prošao ispit, drago mi je da sam prošao proceduru. I što se tiče ispita i Hrvatske gospodarske komore, malo stvarno je to super sređeno, ali to bi trebali malo preniti u realnost prodaje nekretnina u Hrvatskoj.